Na Zagrebačkom velesajmu održan je Akterfest. To je festival egzotičnih životinja, a zanimljivost je ta što su te životinje izložene upravo od svojih vlasnika. Pogledajmo. Zmije, pauci i različiti gušteri preplavili su prostorije Zagrebačkog velesajma. 9. Akterfest je i ove godine okupio brojne ljubitelje ovih egzotičnih životinja. Sve izložene životinje ovdje nečiji kućni ljubimci, odnosno kućni ljubimci članova našeg prijateljskog Akvarinet foruma i članova udruge Akter. Dakle, ovo je sve dovučeno od doma. Više od 250 neobičnih životinja zaokupilo je pažnju djece i odraslih. Nova priča, osim egzotične, ima i humanitarnu stranu. Sav prihod od naših ulaznica, od tombole, od aukcije slika koja će biti sutra, kao i od koncerta koji je bio jučer, bit će darovane u humanitarne svrhe, odnosno za napuštenu djecu u domu na Vrhovcu. Od svih izloženih životinja sigurno ne biste pomislili da baš kornjače mogu stvoriti veliki ekološki problem. Crvenouha kornjača česti ljubimac mnogih Hrvata, ali nepromišljeno puštanje ove životinje na slobodu može narušiti prirodnu ravnotežu. Su inače male kao kovanice od 5 kuna kada se kupe, no znači kroz godine držanja one narastu u ovako velike životinje od 20 do 25 cm. I sada znači nastaje problem što ljudi naravno ne očekuju da će ta životinja toliko narasti i nakon što im preraste akvarij ili smještaj u kojem one drže te kornjače, oni su počeli puštati u prirodu. Kako je ta kornjača svejed i isto trpi dosta niske temperature, ova kornjača je postala veliki ekološki problem u Republici Hrvatskoj i u ostatku Europe. Znači one oduzimaju stanište, hranu i sve živo europske barske kornjače. Iz tog razloga je ministarstvo prije 5 godina donijelo zabranu prodaje i uvoza ove vrste kornjače. Posjetitelji su bili zadovoljni viđenjem, no ne žele svi dijeliti svoj životni prostor s egzotičnom životinjom. Bih htjela imati koju od životinja kućnog ljubimca? Ne, Bože ne. Nisam još obišao cijelu izložbu, ali je u odnosu na prethodne godine puno veće i ne znam da li ikad uopće u Hrvatskoj bilo nešto obujno. Ako vas prethodni kadrovi nisu uplašili, sjetite se ovoga mjesta iduće godine i možda kući dovedete egzotičnog cimera.